Godine 1223. ubrzo nakon bitke na rijeci Kalka između Mongola i raznih ruskih kneževina, grupa ruskih muškaraca putuje kroz šumu u lov. Dvojica od njih su poveli svoju djecu, nastaju djevojčicu Kavali svirati frulu i kolovrata dječaka koji sanja da postane ratnik i knežev stražar. Nažalost, iznenada ih napada grupa mongolskih vojnika pod vodstvom zapovjednika Kostovrulam. Nakon što je izgubila frulu, Nastja uzima konja i odlazi u grad tražiti pomoć, dok Kolovrat ostaje i pokušava se boriti. Svi ruski muškarci su ubijeni, a Kolovrat uzima dva mača da se brani, ali prije nego što uspije bilo što učiniti, Kostovrul baca bolas oko njegovog brata i obara ga. 14 godina kasnije, odrasli Kolovrat se budi vezan za krevet bez sjećanja i paniči. Starija Nastja je navikla na ovu reakciju i žuri k njemu kako bi mu sve objasnila. Mongoli su ga ostavili mrtvog tako da je preživio, sada je nadzornik u kneževom stražaru, oženjen je sa Nastjom i zajedno imaju dvoje djece. Slušajući ove riječi, hodajući po kući pomaže Kolovratu da se prisjeti, ali ne stigne ni doručkovati prije nego što jedan od njegovih vojnika, Karkun, dođe po njega da ga odvede do gradskih zidina. Kada tamo stignu, knez Juri iz Razjanja pita Kolovrata za savjet šta da radi povodom muškaraca na konjima koji se približavaju gradu. Pošto još uvijek ne vide njihove zastave, Kolovrat im kaže da sačekaju prije nego što napadnu i to se pokaže kao pametan potez. Ovi ljudi zapravo nisu Mongoli, već drugi knezi, njegovi ljudi koji su došli na krštenje Jurijevog unuka. Nakon toga Kolovrat preuzima obuku vojnika. Jurijev sin Fjodor stiže kasno jer je bio zauzet pripremama za krštenje svog sina kojem će Kolovrat biti kum. Kolovrat ga zamoli da pokaže svoje vještine i Fjodor rado prihvata izazov, ali se na kraju samo osramoti i odlazi. Kada je obuka završena, Kolovrat se vraća kući sa poklonima za svoju porodicu, malim ježom za djecu i novom frulom za svoju ženu koju je sam izrezbario. Nastja je voli i stavljaju u kutiju kako bi je sačuvala, ali unutar te kutije Kolovrat pronalazi desetine frula jer je svaki dan izrezbario jednu za nju i stalno zaboravlja na tom. Kasnije ceremonija krštenja je prekinuta kada građanin najavi da Mongoli dolaze. Svi trče da se sakriju, ali Kolovrat ostaje sa bebom dok svećenik ne završi blagoslov. Nakon što Juri i njegovi ljudi primijete ogroman broj vojnika koje Mongoli dovode, naređuju da se kapije zatvori i da se nikome ne dozvoli izlazak dok ne odluči šta će učiniti. Knez održava sastanak kako bi raspravili o problemu. Fjodor smatra da su njihovi ruski ratnici bolji te da bi mogli porasti Mongole, čak i ako su brojčano nadjačani. Drugi savjetnici misle da bi trebali platiti danak. To bi ostavilo grad siromašnim, ali bi barem preživjeli. Juri odlučuje da kupi vrijeme kako bi vidjeli mogu li zatražiti pomoć od susjednih gradova, pa želi da Fjodor uzme najbolje stražare i ode pregovarati sa Mongolima. U međuvremenu Kolovrat napušta sastanak da provjeri stanje u gradu gdje svi paniče i trče tražići sklonište. Sreće čovjeka po imenu Zahar koji ga moli da mu dozvoli da izađe iz grada u zamjenu za eliksire, ali Kolovrat ga podsjeća da je grad opkoljen i da nema izlaza. Zatim se vraća kući samo da bi tamo zatekao Jurija sa naredbom. Kolovrat mora okupiti svoje ljude i otići sa Fjodorom da se sastane sa Mongolima. Kolovrat misli da to nije dobra ideja zbog njegovih problema sa pamćenjem, a Nastja se slaže sa njim plačući i molići kneza da preispita svoju odluku. Međutim, Kolovrat je čovjek kojem Juri najviše vjeruje, pa se njegova odluka ne mijenja. Vojnici se okupljaju kod kapija spremni za polazak. Karkun također ide, a pošto im treba prevodilac, Kolovrat bira Zahara jer razumije mongolski jezik. I dalje zabrinuta za svog muža, Nastja dovodi njihovu služavku Ladu koja je nedavno naučila kako da pomaže Kolovratu ujutro, pa će ona ići sa njim dok Nastja ostaje kući sa djecom. Kada je njihova kočija napunjena blagom, grupa kreće prema mongolskom logoru gdje ih usmjeravaju prema šatoru njihovog vođe Batu Kana, unuka Džingis Kana. Njihove ponude su dobro prihvaćene pa ih pozivaju da sjednu i popiju piće te iskorištavaju priliku da pitaju Mongole šta žele. Batu Kan kaže da ne želi ništa i da su Rusi došli nepozvani, ali je radozna u vezi njihovog naroda pa će Razjan biti prvi ruski grad koji će osvojiti. Svaki čovjek koji klekne pred Batu Kanom bit će dobro nahranjen, ali Fjodor odgovara rekavši da bi volio vidjeti Batu Kana kako kliče umjesto toga. To se smatra uvredom, pa Kolovrat koji je cijelo vrijeme promatrao veliku kartu Batu Kana ustaje i staje u Fjodorovu odbranu izjavljujući da će njihov grad biti osvojen samo preko njihovih mrtvih tijela. Batu Kan tvrdi da se nikada neće pokloniti nikome, ali poštuje Kolovratovu hrabrost pa mu poklanja talisman sa pismom u slobodnom prolazu. Ovo pismo omogućava osobi da prođe kroz neprijateljsku teritoriju bez napada ili uznemiravanja. Potom Batu Kan ih poziva da gledaju malu predstavu dok uživaju u piću. Ovo je trik da odvrati pažnju Rusima kako bi ih Mongoli mogli iznenaditi, ali plan ne uspjeva. Stol drže ruski robovi koji upozoravaju svoje zemljake na Mongole koji im prilaze upravo na vrijeme. Nastaje borba i Kolovrat izlači se iz šatora uključujući robove te se bore kroz mnoštvo vojnika kako bi ukrali konje i pobjegli u šumu.
Nažalost, Fjodora pogađa strijela podluče ostati iza kako bi kupio svojim prijateljima vrijeme i biva ubijen od strane Kostovrulam. Batukan ne misli da ih vrijedi progoniti i naređuje hordama da se pripreme za napad. Nekoliko sati kasnije, Kolovratova grupa ima problema sa prelaskom šume zbog jake snježne oluje. Iznenada im prilazi divlji medvjed, ali ih ne napada jer je pod kontrolom ruskog čovjeka po imenu Nestor. Taj čovjek ih vodi do ogromne pećine kako bi se mogli odmoriti dok oluja ne prođe, ali Kolovrat odbija spavati i traži od Nestora napitak koji bi ga mogao držati budnim radi svojih sjećanja. Međutim, Nestor odbija pripremiti takvu stvar jer vjeruje da je Kolovratov gubitak pamćenja svakog jutra blagoslov koji mu omogućava da započne život iznova. Kolovrat se trudi ostati budan ispred vatre i shvaća da se još uvijek sjeća karte koju je vidio u šatoru pa je zapisuje prije nego što je zaboravi. Kada se vrijeme smiri, grupa napušta pećinu ostavljajući Nestora iza. Međutim, kada se vrate u Rjazan, prekasno je, Mongoli su već uništili grad. Većina zgrada je uništena katapultima, glavno zvono je palo sa užeta, a Jurija su ubili strijelci. Fjodorova žena je odlučila iskočiti sa bebom prije nego što su je zarobili. Anastasija je sa djecom ostala u kući dok nije izgorjela u požaru. Nakon što je pronašao Frulu koju je izrezbario među ruševinama svog doma, Kolovrat okuplja svoje ljude i zajedno podižu zvono da bi zazvonilo i pozvalo preživjele da izađu iz svojih skrovišta. Preživjelih nije mnogo, a mnogi od njih su djeca. Iznenada neko najavljuje da Mongoli dolaze da ih dokreće, pa Kolovrat brzo smišlja plan. Dok se svi kriju, on ostaje ispod zvana i pretvara se da se predao Mongolima. Međutim, čim mu se približe, Kolovrat napada. Njegova tehnika borbe sa dva mača gdje ih vrti u kružnom pokretu pokazuje se izuzetno efikasnom i ubija mnoge neprijatelje u samo nekoliko sekundi. Kada je smanjio broj neprijatelja, njegovi ljudi izlaze iz krovišta i pomažu mu da završe borbu. Nakon što su pobijedili ovu grupu Mongola, Kolovrat osmišlja novi plan. On šalje tri glasnika da upozori susjedne gradove i zatraže njihovu pomoć dok djeca trebaju biti poslana da se sakriju u Nestorovu pećinu. Kolovrat i njegovi vojnici pokušat će prevariti Mongole da ih slijede i da ih drže zauzetim, samo trebaju smisliti kako to učiniti. Srećom, Zahar ima ideju, on priprema poseban napitak koji izljeva u vodu iz koje Mongoli piju čineći ih sve bolesnima. Da bi osigurao da Mongoli dobiju poruku, Kolovrat otkida dio pisma o slobodnom prolazu i veže ga za strijelu koju ispaljuje prema mongolskom logoru gdje je Kostovrul pronađe. Zapovjednik šalje grupu vojnika za Kolovratovom grupom kako bi se osvijetili za zatrovanu vodu, ali tu je sve zamka, ruski vojnici su ih čekali i lako ih ubijaju sa strijelama. Kada su na sigurnom, Kolovrat se iscrpljuje i gubi svijest, nesposoban da ostane budan nakon tri dana bez sna. Dok grupa postavlja kamp, Lada veže Kolovrata za drvo i moli se bogovima da se zaljubi u nju. Kada padne noć, Lada budi Kolovrata kako bi mu dala da jede. Međutim, ona ga odvezuje prije nego što završi sa recitovanjem svih važnih činjenica koje bi on trebao zapamtiti, pa Kolovrat bježi i napada svoje prijatelje. Potrebno je nekoliko muškaraca da ga savladaju, a zahvaljujući Karkunovim riječima, Kolovrat dolazi sebi. Potom se izvinjava svojim suborcima i tješi uplakanu Ladu. U međuvremenu dva glasnika sigurno napuštaju područje i stižu do susjednjih gradova, ali kada razgovaraju sa knezovima oni odbijaju pomoći, radije ostajući iza da štite svoje domove. Treći glasnik je ranjen i gubi svijest na konju, pa životinja zaluta na pogrešan put. Sljedeće noći Kolovrat i njegovi ljudi se prikradaju mongolskom logoru, obučeni u kostime i obojani po licu kako bi izgledali kao duhovi. Neki mongolski vojnici bježe u strahu, a Rusi ubijaju oni koji ostanu, da bi zatim upotrijebili mongolske katapulte kako bi napali Mongole njihovim vlastitim oružjem. Prije nego što odu, Kolovrat ostavlja još jednu strijelu sa dijelom pisma kako bi Kostovrul znao ko je to učinio. Kao osvetu, Mongoli hvataju izgubljenog glasnika i muče ga. Kolovrat i njegovi ljudi se skrivaju u šumi i rano odlaze na spavanje, uvjereni da će ujutro stići pomoć. Lada pokušava leći pored Kolovrata, nesvjesna da je on budan, pa kad se okrene prema njoj, ona misli da se budi i počinje mu recitovati sjećanja. Ovo uključuje pretvaranje da je Nastja, ali Kolovrat prepoznaje njenu laž te je zagrli i podsjeti je da ona sve što mu je ostalo od doma. Kada svane jutro, Kolovrat odlazi dublje u šumu da provjeri čudne zvukove, nesvjestan da ga Lada prati. Tako pronalazi mrtvo tijelo trećeg glasnika koje je ostavljeno kao zamka, sada se Kolovrat nalazi okružen Mongolima. Dok Lada trči nazad u kamp da zatraži pomoć Kostovrul sa divljenjem gleda kako se Kolovrat sam bori protiv vojnika dok snježna oluja počinje puhati oko njih. Zapovjednik pokušava ponovno baciti bolas kao što je učinio prije mnogo godina, ali ovaj put Kolovrat ih zaustavlja mačem. Kako oluja postaje sve gora, Nestor i medvjed stižu ubijajući mnoge Mongole i plašeći preživjele da pobjegnu. Kada se ruski vojnici vrate u kamp, pričaju strašne priče o onome što su upravo vidjeli. Kostovrul ranije nije vjerovao u trik sa duhovima, ali sada nakon što je vidio Kolovrata kako zapovjeda olujom i medvjedom počinje vjerovati. Batukan je razočaran svojim ljudima jer vjeruju takve stvari i naređuje svojoj vojsci da se okrene, odlučan da pronađe način da dokaže da u ovom ratu nema ništa magično.
Vraćajući se Rusima, Nestor oslobađa medvjeda i pridružuje se Kolovratovoj vojsci, dovodeći sa sobom nekoliko ljudi iz obližnjih sela. Grupa slavi kada se Karkun vrati sa dobrim vijestima, baš kao što su planirali, Mongoli su se okrenuli i prate njih umjesto da napadnu druge gradove. Ostaje samo jedan problem, to jeste saonice pune djece koje je Nestor čuvao u svojoj pećini. Slijedeći Zaharovu ideju, Kolovrat odlučuje da grupa ostane iza i zadrži Mongole dok Karkun povede Ladu i djecu do rijeke. Tamo mogu podići jedro na saonicama i putovati brže od bilo koje konja. Na taj način preživjeli će moći obnoviti novi Rjazan u budućnosti. Nakon što saonice krenu, muškarci počinju praviti razne zamke i čekaju na vrhu brda da Mongoli stignu. Kada Batu Khan konačno stigne, dovodi sa sobom ogromnu vojsku i ne gubi vrijeme, odmah šaljući grupu vojnika prema Rusima. Ovaj prvi napad propada jer vojnici upadaju u zamke, a strijelci otežavaju Mongolima da se popnu na brdo. U međuvremenu Karkun nalazi put blokiranim, pa oslobađa konja i moli Ladu i djecu da mu pomognu gurnuti saonice kroz prepreku. Bitka na brdu se nastavlja. Mongoli također ispaljuju svoje strijele i nakon što su srušili nekoliko Rusa, konačno se uspijevaju popiti i počinje borba prsa u prsa. Nestor i Zahar ginu dok Kostovrul dolazi po Kolovrata. Međutim, Kolovrat ga lako pobjeđuje čistim udarcem svoja dva mača. Ipak, Mongoli su i dalje brojčano nadmoćniji, pa ruski vojnici polako padaju jedan po jedan, ali barem dovoljno dugo zadržavaju brdo da Karkun stigne do rijeke. Međutim, Karkun nailazi na mali problem, čvor na jedru saonica je zamrznut, a nemaju vatre. Lada moli djecu da dišu preko mraza, što oslobađa uže i omogućava im da podignu jedro, pa sada mogu sigurno pobjeći. Sa samo nekoliko preostalih ljudi, Kolovrat pobjeđuje preostale Mongole na vrhu brda i postavlja svoju zastavu. Batu Khan se osjeća kao da ga ismijavaju i šalje glasnika da otkrije šta Rusi žele. Kolovrat mu vraća iste riječi koje su i Mongoli uputili prije nekoliko dana, ne želimo ništa, a Mongoli su ovdje nepozvani. Bijesan Batu Khan naređuje svojim ljudima da ispale katapulte, a Kolovrat primjećuje jedro na saonicama kod rijeke, slaveći što su preživjeli uspjeli pobjeći, prije nego što ga kamen pogodi i onesvijesti. Kada se probudi nekoliko trenutaka kasnije, Kolovrat se prisjeća svih svojih sjećanja, ali pronalazi sve svoje ljude mrtve. Kao posljednji častan potez, Kolovrat se spušta niz brdo štiteći se od svakog napada pokazivanjem talismana. Pada na zemlju i govori Batu Khanu da će jednog dana njegov narod dobiti svoju osvetu, a zatim spušta talisman u snijeg tražeći od mongolskog vođe da ga uzme nazad. Batu Khan čini kako je i traženo, a Kolovrat se smješka, ističući da je ipak natjerao Batu Khana da klekne pred njim prije nego što je umro. Batu Khan je impresioniran Kolovratovim herojstvom, govoreći da bi mu to bio najpouzdaniji ratnik, da je jedan od njegovih, te naređuje svojim ljudima da mu prirede herojsku sahranu. 5 godina kasnije, Karkun je vođa novgorodske vladimirske vojske. On inspiriše svoje ljude, podsjećajući ih na Kolovratovu žrtvu i plemenitu borbu, prije nego što ih povede u ono što će postati poznato kao bitka na ledu. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.